Na ovaj način konačno su naselja Podi i Zelenika spojena uređenim kolskim putem koji će unaprijediti život žitelja ovog mjesta, ocijenio je prvi čovjek grada tokom jučerašnjeg obilaska trase. Ovo je nešto što je sigurno dobro za kako ovaj kraj, tako i za razvoj generalne opštine Herceg-Novi, jer ovo povezivanje, dakle, da kažem, dvije mjesne zajednice Zelenike i Poda je nešto što će u svakom slučaju doprinijeti daljem razvoju ovih krajeva, jer zaista ljudi koji su živjeli u ovom području, to je bila jedna, da kažem, kratka dionica koja je trebala da se spoji prije mnogo godina, evo danas je, da kažem, konačno došlo vrijeme da se ona spoji. Put je završen u rekordnom roku, a trasa će uskoro dobiti i javnu rasvjetu. Sve urađeno kao što vidite, kao što smo bili rekli, najavili smo za 7-8 dana i radili smo i prije. Znači, ne mogu vam opisati koliko je značaja, znači povezivanje puta gornjih i donjih Sasovića, tačnije sa Zelenikom i sa Podima, kao što je i gradonačelnikom rekao. Već prije dva dana nismo još ni završili sa gradovima, već je otpočeli pregovori između mještana i kompanije MTL sa izgradnjom javne rasvjete. I mještani su bili složni tokom izvođenja radova na izgradnji puta. Neki je mnogo hvala i čast da ste obišli, vidjeli ovu situaciju. Mi smo to postavili kao nešto što je zaista vrhunski izvedeno brzo, brzo i nevjerovatno sa osjećajem ne privrženosti, nego je to rađeno ovako baš ono svojski i za selo da se razvija. Vrijednost radova je 40.000 eura.